Odbor za nagrade Zagrebačke burze odlučio je o nagradama ukupno 7 kategorija, razmatrajući objektivne statističke kriterije, ali i ukupan doprinos edukaciji i razvoju domaćeg tržišta kapitala. Prve 4 kategorije nagrada više su statističke prirode, a prva od njih jest nagrada za dionicu s najvećim prometom. Statistika kaže da nagradu u ovoj kategoriji dobiva društvo Podravka. Stoga pozivam gospođu Martinu Dalić, predsjednicu uprave Podravke, da preuzme nagradu od gospođe Ivane Gažić, predsjednice uprave Burze. Ivana, hvala lijepo. Pa evo, dozvolite odmah na početku čestitke Zagrebačkoj burzi i čestitke svim sudionicima tržišta kapitala na ovoj 30-godišnjici. Na početku bile su 2 burze. Danas je ovdje regionalna burza koja sudjeluje u stvaranju Unije tržišta kapitala. Mislim da je to složen proces, dugo vrijeme, i da svi sudionici burze stvarno zaslužuju najiskrenije čestitke. Željela bih također zahvaliti svim investitorima koji su u protekloj godini iskazali povjerenje dionici Podravke, koja je u stvari u ovih 30 godina na burzi izlistana 22 i vjerujem da je u tom razdoblju također dala svoj doprinos rastu i razvoju burze. Željela bih također zahvaliti kolegama iz uprave, svim radnicima Podravke koji su u stvari omogućili rezultate i poslovne događaje na koje su investitori i u vezi s kojima su investitori iskazali povjerenje koje se očituje i u ovome prometu, ali i u rastu cijene dionice tijekom protekle godine. Hvala vam lijepo.